Dobar vam dan i dobrodošli u vijesti. Već 11 godina Brodsko-posavska županija sufinancira program usavršavanja menadžera Puma. Programom se provodi edukacija i stručno usavršavanje poduzetnika i nadarenih studenata veleučilišta u Slavonskom Brodu i sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku s područja županije, i to kroz održavanje jednodnevnih seminara tijekom godine s eminentnim predavačima i temama iz područja poduzetništva i menadžmenta u poduzetništvu. Županija sufinancira troškove provedbe programa s 50.000 kuna, a do sada je kroz program prošlo ukupno više od 1.500 sudionika. Za nas je 10 godina suradnje na provedbi programa usavršavanja menadžera, a da nastavljamo, jedini razlog je to zadovoljstvo polaznika koji oni iskazuju i svojim dolaskom, a i ocjenom seminara i tema koje se obrađuju, jer su to uvijek aktualne teme i teme koje budu prezentirane su upravo one koje sami poslodavci žele i koje su im zapravo na neki način najpotrebnije. Mogu reći isto tako da je nama zadovoljstvo, dakle, da taj projekt u kontinuitetu traje, evo već sad 11. godinu potpisujemo ugovor. Dakle, on je opravdao svoje postojanje, svoju kvalitetu, sadržaj, jer na neki način želimo približiti, dakle, sva ona znanja koja su potrebna poduzetnicima kako bi bili što uspješniji i što konkurentniji. Županijski odbor HDZ-a donio je sinoć odluku o kandidatu za župana Brodsko-posavske županije na predstojećim lokalnim izborima. I ovoga puta riječ je o Danijelu Marušiću. Sjednici županijskog odbora prisustvovao je i glavni tajnik HDZ-a, te istaknuo kako je zadovoljan dosadašnjim radom kako vlade, tako i lokalnih čelnika, no da je pred njima još puno posla. Ovo je županija koja zaista ima dosta problema, koja ima ne samo gospodarske poteškoće, nego i jedan specifičan problem povezan sa zagađenjem zraka koji dolazi iz susjedne države, tako da ćemo sasvim sigurno razgovarati i o tome, ali ono što je naša želja i što je poruka koja dolazi iz Zagreba, naši kolege ovdje iz HDZ-a i u županiji i u svim gradovima i općinama imaju snažnu potporu vrha Hrvatske demokratske zajednice. Očekujemo ponovo pobjedu u županiji, očekujemo izvrsne rezultate na prostoru cijele županije u gradovima i općinama, tako da sa dosta optimizma gledamo na ove lokalne izbore. Prema statistici Ministarstva uprave u Hrvatskoj 2016. godine bilo više od 36.000 živorođene djece, u istom razdoblju umrlo je 52.000 osoba. Taj trend prati i 5 slavonskih županija sa svojim brojkama. Tako su u najvećoj Osječko-baranjskoj prošle godine rođena 2400 djece, a umrlo je 4300 osoba, što znači da i bez iseljavanja ovaj dio Hrvatske izgubio gotovo 1900 stanovnika. Porazni podaci u Brodsko-posavskoj županiji, u kojoj je 753 umrlih više nego rođenih. Ljudi odlaze odavde, jednostavno nekako pravi djece. Tantar. Neriješena stambena pitanja, je li tako? I zaposlenje, prije toga zaposlenje, pa neriješena stambena pitanja, a i perspektiva. A puno mladih ljudi je već otišlo. Imam sina, gdje god ode odbijenica, nikakve plaće, malo sve i ne znam. Je li on isto razmišlja o obitelji? Razmišlja. I razmišlja kako će otići van. Čujem da jako puno odlaze van. I oni koji imaju obitelj, skupa sa obitelji odlaze van. I što bi se trebalo promijeniti u zemlji? O, trebalo bi se promijeniti dosta toga. Prvo, stvoriti uvjete da bi se mladi zaposle, da mladima svijet ostaje. Vrlo zanimljivu utakmicu s puno preokreta odigrali su košarkaši rekord tima koji su na domaćem terenu u Orijovcu u 14. kolu A2 Lige Istok poraženi sa 84-81 od Županje. Prije utakmice Orijovčani su bili apsolutni favoriti za pobjedu, budući su u prva 4 kola nastavka prvenstva imali sve pobjede, dok je Županja bila na 7. mjestu na ljestvici s polovičnim učinkom. Međutim, gosti su iznenadili rekord tim, te kući otišli s pobjedom. Nakon vodstva u prvom dijelu utakmice dogodio se veliki preokret. Županjci su ipak zaslužili ovu pobjedu, budući su se vratili nakon minusa od 19 razlike. Ja bih prije rekao da je naše puštanje, mislili smo da je utakmica gotova kad smo imali tih 19 razlike, međutim svi
igramo košarku, lopta je okrugla i eto, malo nam se okrenula sreća i oni su stigli to. Međutim, onda smo se počeli čupati i evo, kao što vidite, nismo uspjeli. Imao sam šut za produžetak, ajmo reći, ali nije ušlo. Do kraja dana očekuje nas umjereno i pretežno oblačno vrijeme, ponegdje s kišom. Vjetar slab i umjeren, sjeveroistočni i sjeverni. Najviša dnevna temperatura kretaće se do 5 Celzijevih stupnjeva. Toliko u pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.